Dragi gledatelji, dobar vam večer i dobrodošli u Otvoreno. Je li socijalna država na kakvu smo navikli u krizi mrtva? Ignoriramo li zbog te krize najugroženije? Moramo li se pomiriti s time da je taj koncept propao ili se ipak nešto može promijeniti? Jesu li odgovorni samo političari ili druge institucije, poput crkve? Večeras ta pitanja postavljam mojim gostima. Drago mi je što za početak u Riječkom studiju mogu pozdraviti časnu sestru Terezu Forcades, benediktinkinju, jednu od najpoznatijih lijevih aktivistica u Europi. Dobar vam večer. U našem zagrebačkom studiju je s nama i jedan od lidera hrvatskih novih konzervativaca, dr. Stijepo Bartulica. Dobro večer. Dobro večer i vama. A s druge strane, profesor dr. Žarko Puhovski, politički analitičar, poznavatelj situacije u Hrvatskoj. Dobro večer i vama. Dobro večer. Za početak, dragi gledatelji, za one koji možda ne znaju sve o sestri Forcades koja nas je posjetila danas u Hrvatskoj, jedan kratki pregled njezinih najpoznatijih izjava i ideja za koje se zalaže. Zovu je ikonom evropske ljevice i najradikalnijom časnom sestrom Europe. Katalonska benediktinka Teresa Forcades doktorirala je medicinu i magistrirala teologiju na sveučilištu Harvard. Poznata je po kritikama kapitalizma, bankarskog sustava, mjera štednje i farmaceutske industrije. Pobornica je katalonske neovisnosti, ali i aktivna feministica i zagovornica prava žena na pobačaj u pojedinim situacijama. Nije ni protiv istospolnih veza, jer je Bog ljubav i temelj svake ljubavi. Kritizira i samu crkvu, iako je posvećena vjeri, posebno teologiji oslobođenja ili prema nekim tumačenjima kršćanskom socijalizmu. Katolička crkva je patrijarhalna i to se smatra treba promijeniti. Crkva kaže ne može biti slobodna dok god prima novac od države. Ističe također kako nema razloga da papa ne bude žena. Iza svega što radi stoji ideja o pravednijem svijetu. Sestro Tereza, prvo pitanje odmah vama u Rijeci. U kakvom je stanju danas socijalna država u Europi? Naravno da je socijalna država danas u krizi, ali evo, za komentar na ovo pitanje je najvažnije citirati dokument Caritasa koji je u Španjolskoj objavljen prije nekoliko mjeseci. To je dokument koji analizira posljednjih 7 godina o isključivosti i siromaštvu u Španjolskoj. U tom dokumentu najvažniji rezultat je sljedeći. Od svake 3 osobe koje su socijalno isključene u Španjolskoj, 2 su došle u tu situaciju tijekom onih godina u kojima je španjolska ekonomija dobro išla. Dakle, kriza je zapravo povećala broj isključenih osoba, ali najvažnije od te analize je zaključak koji izvlači sociolozi iz Caritasa, a to je da je kapitalistički sustav sam po sebi i ne samo u krizi stvara isključivost. I on se povećava sa samom, znači na nepravilan način sa demokracijom, povećavajući razliku između bogatih i siromašnih. Evo odmah da čujemo komentar ovdje iz Zagreba. Doktore Bartulica, socijalna država, čuli smo po ovim podacima, ovim analizama, onda ne funkcionira, isključenost raste i u krizi i u periodima u kojima država dobro napreduje. Pa mislim da se možemo složiti da je socijalna država u krizi, ali u pitanju je zapravo što ona može, što možemo priuštiti što se tiče financiranja države. Ja bih rekao da u tome da treba pomoći ljudima koji su na margini društva i najsiromašnijima, da tu nema spora. I Papa Franjo puno o tome govori. Međutim, mislim da se nećemo složiti kako se to na najbolji način čini. Po vama? Pa meni se čini da ekonomske slobode zapravo najviše pomažu siromašnim ljudima. Kad gledamo iskustvo država pa zemalja koje su još komunističke, na primjer Kina,
Imamo od 1981. do danas otprilike po nekim procjenama 600 milijuna ljudi je napustilo uvjete ekstremnog siromaštva. Znači, to je nešto što je jasno svima, nije lako, sigurno stvara se u tome razlike između bogatih i siromašnih, ali veliki broj ljudi, pogotovo siromašnih, profitira od toga. Sad nije to možda popularno govoriti, ali ja bih rekao da ljevica kao takva se naučila upravljati sa tuđim novcima. Onda naravno upadamo u krizu kad nestaje taj novac. Zastanite ovdje, je li ljevica naučila upravljati tuđim novcima kojih kad nestane upadamo u krizu? Ljevica uglavnom nije naučila upravljati, to je prvo. Dobre. Ali idemo po redu. Socijalna država je pokušaj pripitomljavanja kapitalizma koji traje otprilike 150 godina, od pruskih mjera iz 1870-ih nadalje. Pokušaj je dakle da se zaoštreni odnosi ublaže, ne promijene. Liberalni koncept polazi od jednostavne pretpostavke. Stanovita razina siromaštva je potrebna, ona produktivna jer tjera ljude da u strahu od siromaštva budu produktivni, kao osobe, kao proizvođači i tako dalje. I to je koncept od Johna Locke nadalje na kojem funkcionira ono što zovemo kapitalizmom u raznim verzijama. Socijalistička intervencija inzistirala na jednakosti. I ovdje se, dakle, ponavljam opet, može govoriti o tomu da ljevica ne zna upravljati. Ali o tuđem novcu se ne može govoriti, nema tuđeg novca. Od rerum novarum nadalje jasno se raspravlja o tomu što je vlasništvo, a što su plodovi vlasništva. I tu se ponavlja u crkvi sa zakašnjenjem, doduše, rasprava između liberala i konzervativaca u kojoj se prije crkve, ali opet za zakašnjenjem preko Rousseaua uključuju socijalisti. Da čujemo sada reakciju iz Rijeke. Sestro Tereza, za početak da vas pitam, smatrate li da je rješenje za krizu veća razina ekonomskih sloboda koja podrazumijeva, naravno, pretpostavljam onda i manju državu, a samim time i manje klasičnih direktnih intervencija u području socijale? La pregunta, si me la puede volver a repetir porque no la traducción. Možete mi ponoviti pitanje jer nisam baš dobro shvatila pitanje. Dakle, smatrate li da je rješenje za krizu, a onda i za probleme s kojima se suočavaju siromašni, više ekonomskih sloboda? Bueno, para mí lo que resulta claro. Ono što se meni čini iz tog izvješća o kojem sam vam govorila o Caritasu, a mogu vam navesti i izvješće Oxfama koje se također pojavilo prije nekoliko mjeseci. U tom izvješću se kaže sljedeće. Ako nastavimo sa ovim gospodarskim sustavom koji se naziva kapitalizam, 2016. godine, znači sljedeće godine, 1% stanovništva će nakupiti više bogatstva nego 99% ostatka pučanstva. Također, jedan ekonomist koji je nedavno, Thomas Piketty, koji je jako poznat u zadnje vrijeme, on je izučavao evoluciju kapitalizma i njegov zaključak je sljedeći. Kapitalizam sam po sebi je protivan demokraciji. Zašto? Zato što kapitalizam proizvodi ne u trenutku krize, nego sam po sebi proizvodi nejednakost. Dakle, kada postoji mala nejednakost, možda da. Na taj način možda stimuliraš natjecanje, tržišnoj konkurenciju. To može biti dobro, pozitivno, ali kad imaš nejednakost kao što je 1% koji ima više od 99% nakupljenog bogatstva. Ne samo bogatstva koje možemo gledati u obliku novca, ali ako govorimo o zemlji, ako govorimo o pitkoj vodi, ako govorimo o nečemu što se ne može ograničiti do u beskonačnost, nego je ograničeno, i ako shvatite da 1% može sakupiti više od tih 99%, onda je tih 99% siromašni zapravo isprovocirano siromaštvo. Također, znači, kada na taj način možemo razmišljati o programiranom ubojstvu 36 milijuna osoba kada je Goldman Sachs u 90. godinama počeo špekulirati sa pšenicom. Oni su špekulirali sa pšenicom, pšenica je utrostručila tu svoju cijenu i 36 milijuna ljudi je umrlo. I upravo je takav kapitalizam i ekonomski sustav koji to omogućuje danas. Sestra Forcades kaže da kapitalizam treba zamijeniti. Što kažete na ovaj pogled na brojke? Da, nisam čuo čime bi se trebao zamijeniti. Nije jasno iz toga što je govorila, ali
kažem da jasno je da se stvaraju određene nejednakosti. Međutim, može se reći da u socijalizmu ili u komunizmu svi su bili jednako siromašni, pa su mnogi morali bježati da bi zaradili svoj kruh svagdašnji. Ne znam da li poštovana sestra zna da u Hrvatskoj gdje je bio socijalizam 40 godina imamo jednu od najvećih dijaspora na svijetu jer mnogi ljudi jednostavno su morali izići iz Hrvatske da bi zaradili za svoje obitelji. To je činjenica i danas na neki način ta tragedija se ponavlja jer mnogi mladi ljudi, najškolovaniji, najhrabriji, odvažniji odluče otići iz Hrvatske i bojim se jednosmjerno. Teško će se vratiti. A to su ljudi u koje je društvo uložilo, koji danas sutra mogu nešto ovdje stvarati i bojim se da će tražiti sreću negdje drugdje. I to je isto posljedica. Vi ste sami rekli da je određena razina nejednakosti stimulativna u uvjetima ekonomskih sloboda. Pa nismo svi jednako talentirani i marljivi. Znači neki ljudi rade više, bolje, spremni su na rizik u odnosu na druge. Znači nisu svi spremni ući u posao i biti poduzetnici, na primjer. Ali to treba svakako cijeniti oni koji su spremni to raditi i riskirati, pogotovo u okolnostima kao što imamo u Hrvatskoj. To bi rekao je skoro junački pothvat voditi jedan posao na pošten, transparentan način jer država često stvara prepreke i koči razvoj, nažalost. Smatrate li da je junački pothvat danas biti poduzetnik u Hrvatskoj? Možda, ali sigurno je više junački pothvat živjeti od plastičnih boca. Dakle, tu možemo rangirati razne stvari. Oni koji su doista u poziciji da svaki dan iznova moraju zbrinjavati svoj opstanak ili neko ko s njima živi, su sigurno u težoj situaciji od bilo kako ugroženih poduzetnika. Jer uspješan poduzetnik je i eksploatator. Nemojte da se to zaboravi. Imamo stalno programe obrazovanja mladih ljudi za poduzetnike, a niko ne obrazuje mlade ljude za to da budu eksploatirani, da se znaju ponašati kao najamni radnici, što je druga strana toga. Svi hoće govoriti o kapitalu, a ne o radu. Svi hoće govoriti o poduzetnicima, a ne o najamnim radnicima. To su dvije strane iste medalje, to nisu dvije odvojene skupine, nego jedna skupina ne može bez druge. Ono što je po mom sudu ključni problem, Piketty je ovdje spomenut. Podaci pokazuju da u SAD u zadnjih 20 godina 1 milijun ljudi godišnje postaje radikalno siromašno. Dakle, izlaze iz normalnog načina života, plaćanja računa i tako dalje. To je najbogatija država na svijetu od ovih velikih, računajući, ne znam, Lichtenstein i tako dalje. I to je problem. Drugo, problem je tomu što je jasno da treba ograničiti ekonomske slobode. Meni se čini da to nije sporno. Na kojoj granici? Samo da kažem, problem je cijena. Cijena toga je ograničenje političkih sloboda. I tu se stalno zaplićemo. Kad god se pokušalo sa najboljim namjerama i s najboljim argumentima ograničiti ekonomske slobode, stradale su i političke. I tu je moj problem kad govorim iz razine političke teorije. To je ono što nam je pokazalo dosadašnje iskustvo socijalizma, komunizma, kako god ga zvali, nasuprot kapitalizmu. Da čujemo u Rijeci sestru Terezu, čime bi trebalo po vama zamijeniti kapitalizam? Čuli ste pitanje doktora Bartulice, je li to povratak u socijalizam? Moj prvi komentar je sljedeći. Prije 2000 godina, u vrijeme velikih carstava, pametne osobe iz društva su bile uvjerene da je car bio Bog. Zašto vam to kažem? Dakle, oni su zamišljali da napasti ili pokušati izvesti atentat na car ili na takvu vrstu države je bilo jednako stvaranju socijalnog kaosa koji je bio gori od stanja u kojem su živjeli. Dakle, mi danas ovdje nemamo problem vjerovati da je možda car sin Božji ili sam Bog, ali imamo jedan drugi problem koji je vezan upravo uz taj kapitalistički gospodarski sustav. Za mnoge osobe, što smo vidjeli ovdje u samoj raspravi, često puta kada se govorimo o kapitalizmu na kritički način i o potrebi da se taj sustav zamijeni, odmah se podiže alarm i kažemo ne, to će biti samo još gore, to će biti situacija u kojoj nema alternative. To zapravo je pojam otuđenja. To je marksistički pojam, ali ne također samo marksistički. Enrique Dulcer je napisao knjigu koju preporučujem i koja se zove Teološke metafore Karla Marksa. I
taj filozof Dulcel je zapravo u toj svojoj knjizi pokušao obuhvatiti to cijelo nasljeđe Marksa i također proroke iz Starog Zavjeta. Proroci iz Starog Zavjeta se približavaju tom društvu oko njih i oni zapravo vide u kakvom stanju žive i kažu im: dakle, vi uzmite nešto što ste napravili svojim vlastitim rukama. Od tu dolazi riječ fetišizam, što znači, iz latijskog glagola facere, što znači činiti. Dakle, uzmi to nešto što si to napravio i ti kad si to napravio, ti staviš to na pjedestal, klekneš pred tim i dopustiš da to od tebe izazove ljudsku žrtvu. Dakle, i ti proroci iz Starog Zavjeta kažu da je kultura takva oko njih i oni, kada govore o Bogu osloboditelju, kažu: zar ne shvaćate da si zapravo ti sam to napravio svojim rukama? Nemoj to stavljati na pjedestal, nemoj klečati pred time i nemoj tražiti da to što si ti učinio od tebe zahtjeva ljudsku žrtvu. To je ono što mi činimo sa tim gospodarskim sustavom. Je li nama gospodarski sustav, ovaj kapitalizam, došao s neba? Je li nam to dao Bog? Ne, to smo mi ljudi napravili. Ako smo mi to napravili i ako mi mislimo da je to ono najbolje, mi to moramo sačuvati. Ali što sam ranije rekla, ako 1% akumulira više bogatstva od 99%, onda ako zapravo taj sustav može proizvesti ubojstvo od 36 milijuna osoba, znači to je Goldman Sachs sa svojim špekulacijama sa pšenicom uspio napraviti. Ima sigurno još jako puno primjera koje mogu dati, ali nemamo baš previše vremena. Ako je to istina, onda nemamo taj ekonomski sustav koji smo sami stvorili i koji je zapravo fetiš, nemojmo ga stavljati na pjedestal, nemojmo kleknuti pred njih, nemojmo da to od nas zahtijeva ljudske žrtve. Molim vas da to promijenimo jer moramo to napraviti. Za to nam ne treba program. Ja vam sad neću dati formulu sa svim detaljima, zato što je moje uvjerenje takvo da se ovaj sustav mora i može promijeniti i da kompleksnost podrazumijeva da svaka država može napraviti pojedinačne analize i da je izvor radikalne promjene zapravo taj koji mora izrasti iz svake pojedine države. Mogu vam dati neke ideje koje su osnovne, ali ono što je najvažnije je to da moramo potaknuti socijalnu odgovornost kako bismo izašli iz tog otuđenja i kako bismo na autokritični način vidjeli što znači imati sustav koji će veći dio pučanstva u siromašnom društvu ostaviti socijalno isključene ljude ili pak s druge strane situaciju koju možda možemo poboljšati. Osnovne ideje promjene, ako možete, u 2-3 natuknice? Evo, 4 točke ja mislim da su jako bitne. Prvo, ono što sam rekla, dakle, to se zove aktiviranje političke subjektivnosti. Dakle, to je ono povijesna promjena. Imate vladara, imate vladajuću elitu, imate aristokraciju ili recimo tu inteligenciju neke zemlje ili tko je pokretač. Ako gledamo povijest, a ne utopijski plan, ako gledamo povijest, možemo reći da uvijek kada smo imali promjenu prema većoj socijalnoj pravdi, koji je bio pokretač te promjene? To je uvijek došlo odozdo. I ta konstatacija da to nije utopija, da to nije apsurd, nego da je to upravo povijesna konstatacija. Kada imate promjenu na bolju socijalnu pravdu, uvijek je pokretač te promjene bio narod. Znači, promjena je išla odozdo. Dakle, to je naš prvi korak. To su ljudi iz naroda, ljudi s ulice, koji su zapravo politički potaknuti. To je prvi korak. Drugi korak, ja smatram da je produbiti spoznaju o raznolikosti i o jedinstvu. To možemo nazvati takozvanim ustavnim procesom. To je ono što mi pokušavamo sada pokrenuti u Kataloniji. Dakle, mi ovdje govorimo o jednom ustavnom procesu koji je možda taj koji nas vodi do radikalne promjene ovog sustava kakav je sada. Mi želimo sada otvoriti drugačiji krug za suživot kojeg danas nazivamo ustavom i koji uređuje naš život kao društvo. I mi sada kao odvjetnici, kao pravnici to ne možemo napraviti, nego upravo se to može promicati na narodnoj razini, kao što je tako bilo u Francuskoj revoluciji. Dakle, moramo napraviti decentralizaciju na način da svako društvo na lokalnoj razini ljudi mogu kroz svoju političku povijest i kulturnu povijest zapravo razlučiti sve ono što imaju čime raspolažu. I to dovodi do ustavne promjene
koja će dovesti do promjene koja je najvažnija i imamo samo 3 takva sustava, a to je Venezuela, Ekvador i treća država u Južnoj Americi. Dakle, riječ je o tome da imamo u tom trenutku dio stanovništva koje ide od 12% do 16% i koje na taj način može aktivnije sudjelovati u društvu. Mi ovdje Sestro, moram vas nakratko prekinuti, sestro. Molim vas da čujemo ukratko 3. i 4. Molim vas da čujemo 3. i 4. Dakle, prvo je ta politička subjektivnost, nakon toga ujedinjenost u raznolikosti, treće je hitno djelovanje. Dakle, iako kad prihvaćamo kompleksnost, mora nam biti vrlo jasno koji su razlozi za tu hitnu potrebu. Ja sam govorila o nekim podacima, ali možemo vam dati još drugih podataka o akumuliranju bogatstava. U Španjolskoj u ovim godinama krize se povećala razlika između bogatih i siromašnih. Dakle, postoje ljudi koji zapravo imaju koristi od ove krize. Zamolit ćemo vas da sada zastanete ovdje kako bismo ipak mogli komentirati ovdje iz Zagreba. Dosta ste teza iznijeli. Gospodine Puhovski, izvedivo ili utopija? Ja mislim da treba ići sa onim minimalnim programom koji je već spomenuti Thomas Piketty predlaže. To je svjetska, međunarodna, barem po mogućnosti globalna kontrola nad bogatstvom, kako bi se porezima bogatstvo moglo umanjivati. Idemo korak po korak. To je nešto što sad svi nazivaju utopijom, ali to je puno manje utopije od ovoga da se odmah mijenja sustav. To znači isti sustav, ali se režu one radikalne varijante na jednoj i na drugoj strani i to bi nešto značilo. Drugo, ono što je ovdje problem, nije istina da su stare sustave mijenjali oni koji su eksploatirani. Feudalizam nisu srušili kmetovi, nego treća snaga. Dakle, građani, buržuji, koji nisu bili najlošiji, oni koji su najlošiji prošli. Znači, ne vjerujete u promjenu sa potpunog dna, uvjetno tako ona uvijek mora imati jednu točku kristalizacije, to se kod Mannheima zove inteligencija nekog drugče, kod Lukača partija, nekakvu snagu mora imati. Mi smo vidjeli ovih zadnjih nekoliko godina pokrete koji su izgledali da ruše sve pred sobom, koji su se raspali za nekoliko tjedana jer nisu imali organizaciju. Lukačeve teze o organizacijskom pitanju, koliko god bile nezgodan, ima implikacije staljinističkog tipa, pokazuju da bez organizacije se stvari ne mogu mijenjati. Samo nezadovoljstvo nije dovoljno. Nije dovoljno. Ajmo po redu, puno toga je rečeno. Prvo, jesu li poduzetnici eksploatatori? Po automatizmu. Pa ne bih rekao da su svi izrabljivači ni zli ljudi. Nego ja bih rekao ovako, da moramo biti svjesni da živimo u nesavršenom svijetu i da nije moguće stvoriti raj na zemlji, da tako kažem. Svaka utopistička čežnja... Ako je uopće moguće stvoriti raj, ali pustimo se. Da, tako da ja bi prvo apelirao da moramo biti realni. Vidimo slučaj Sirize u Grčkoj, tu je bilo mnoštvo obećanja. Oni su pobijedili na izborima, međutim, nakon 100 dana na vlasti vidimo da nisu bili u stanju gotovo ni jednu odluku provesti. Možemo reći da se radi o obećanjima bez pokrića i nažalost to s vremenom se pokazuje da jednostavno ljevica i ta obećanja uvijek dođu onda u tešku situaciju kad se suoče sa stvarnošću, pa dođu teški pregovori i tako dalje. Ali sestra bi vam rekla, stvarnost treba promijeniti. Ovako, ja bih rekao da i tu moramo biti realni. Znači, ta gotovo revolucionarna ideja da se mogu stvari preko noći na bolje mijenjati, mislim da je velika zabluda i da je jako puno koštalo u smislu ljudskih žrtava i nevinih ljudi. Znači, moramo biti, zato konzervativci inzistiraju da se vlast kao takva ograničava i bolje polako ići, a ne previše dati političarima mogućnosti u svoje ruke, jer obično zlouporabe to. Znači, velika je opasnost za zloupotrebu. Ja bih rekao što se tiče poduzetnika, da, ima i dobrih i loših slučaja, međutim, moramo raditi na tome da gospodarstvo i njihovo poslanje dobiva ljudsko lice. Da profit možda nije iznad svega, ali da jednostavno cijene svoje zaposlenike
zaposlenike, svoje radnike. Nažalost, u Hrvatskoj, kad je sestra rekla za promjene i da to dolazi od naroda, jednostavno 90. na referendumu hrvatski narod je htio nešto drugo. Iskusili smo socijalizam, htjeli smo nešto novo. I naravno, mnogi ljudi su razočarani jer tranzicija je teška. To je bolan proces. I dugačka, čini mi se, jako. I dugi proces. Međutim, javnost treba znati da ovdje je prije svega riječ o jednoj klijentelističkoj verziji, ako hoćete, kapitalizma. Znači, država i političari u velikoj mjeri određuju ko može uspjeti na tržištu. To mi poduzetnici govore. Znači, nije jedna fair utakmica gdje najbolji i najmarljiviji će uspjeti, nego onaj koji ima najbolje veze u politici. A kad govorimo, međutim, još jedna stvar o rastu razlike između malog postotka najbogatijih i velikog postotka najsiromašnijih, sestra kaže taj postotak raste i u krizi i u prosperitetu. To znači da nešto ipak ne funkcionira u sustavu za koji se zalažete. Gledajte, opet, savršena jednakost ne postoji. Ne postoji. Ali nejednakost raste. Ovako, ja bih rekao, jedan Bill Gates u Americi nije ukrao, koliko znam, ništa od nikoga. On je jedan čovjek koji je izumio nešto što je prepoznato na tržištu da je dobro i vrijedno i tržište ga nagradilo. Međutim, nećemo puno daleko stići ako se bavimo samo super bogatašima. U Francuskoj gdje je ova socijalistička... Ali nejednakost raste ili ne raste? Raste, ali gledajte, u Francuskoj gdje je Piketty i njegove se ideje provedene i pokušala je vlada povećati najveću stopu poreznu na 70%. Posljedica je to da veliki broj Francuza jednostavno napustilo Francusku. Znači, imamo stvarnost da ljudi nisu spremni... Je li to doista veliki broj ili je riječ o jednom bogatom glumcu koji je napravio cirkus? Ne, to je jedan poznati slučaj. Koliko znam, samo u Londonu živi otprilike 400.000 Francuza. Otićemo najprije do Rijeke da čujemo reakciju sestre Tereze za početak na ocjenu Sirize kao neuspješnog projekta. Smatrate li da je Siriza propala? U Grčkoj najpoznatiji ekonomist je Varoufakis zato što je on ministar financija. Imate još jednog ekonomista, Kostasa, koji kaže da kako bismo krenuli dalje sa projektom Sirize, moramo izaći iz eurozone. To kaže također i njemački ministar financija koji je Varoufakisu već na početku rekao zapravo da je moguće da izađu iz eurozone i ja mislim da to moraju napraviti. Ako ne izađu iz eurozone, eurozona na neki način u tom mehanizmu duga zapravo umara države i odnosno počiva na mehanizmu duga. I ja mislim da Siriza ako za Grčkom izađe iz eurozone, ja ću to aplaudirati, nadam se da će i Španjolski tako napraviti, ja mislim da oni moraju napraviti kroz pregovaranje iz eurozone. Ako se to ne može ispregovarati, moraju ovako i onako izaći i moraju stvoriti neke nove gospodarska rješenja za njihovu situaciju. Dakle, situacija u Grčkoj je zaista apsurdna. Svi se slažu, cijeli svijet i njemački financijaši i svi ostali. Oni kažu da sa aktualnom situacijom u Grčkoj je nemoguće da se gospodarstvo oporavi i da se taj dug plati. Dakle, nitko u sustavu eurozone i u Europskoj uniji ne može stvoriti dovoljno prostora kako bi dali vremena Grčkoj da se oporavi. Dakle, ne može se dati Grčkoj ono što se dalo Njemačkoj nakon Drugog svjetskog rata. Nakon Drugog svjetskog rata njemački dug se zaledio dok se onda ne oporavi. Kada su se oporavili, oni su počeli plaćati taj dug. Jedan dio nisu platili, ali drugi dio jesu platiti. No počeli su plaćati tek nakon što su nadvladali tu ekstremnu krizu. Danas to Grčka ne može napraviti. Je li to pokazatelj da Siriza nije dorasla izazovu i bojite li se da bi se to moglo dogoditi i Podemusu u vašoj Španjolskoj, da ne bude dorastao izazovu? Ne, ja mislim da se možemo s time suočiti, ali ako izađemo iz eurozone, to je mogućnost. I oni su od početka govorili o svojim obvezama prema grčkom narodu. Jer smatraju da dobrobit grčkog naroda mora biti ispred tih mjera štednje. I ja mislim da je to u redu, ali to moramo dovesti do ekstrema, odnosno do izlaska iz eurozone.
Profesore Puhovski, smatrate li vi da su projekti poput Sirize i Podemosa dorasli izazovima? Njihova funkcija za nas izvana, što znači u Grčkoj, to je teško ocijeniti u Španjolskoj, jest ono što se prepušta vidjeti u tomu, da postavljaju teme koje su danas nemoguće, sutra će ih konzervativci braniti. To je ono što je radnički pokret uspio. Crkva koja je najkonzervativna, rimokatolička crkva, institucija dvomilenijska, je prihvatila radničke zahtjeve 80 godina, malo po malo, od 891. da bi 55. godine proglasili Svetog Josipa Radnika s argumentom da ga čitav svijet taj dan slavi. Dakle, ono za što su svećenici blagoslivljali ubijanje, a to je bilo u 19. stoljeću, radnika štrajkaša, postalo je sastavnim dijelom nauka crkve. Dakle, ljevica se bavi potpuno nesuvislim tezama o današnjici koje će za 5, 10 ili 20 godina postati sastavni dio liberalnog i konzervativnog svjetonazora. Sa stajališta historije ideja. To ne znači da to pomaže Grčkoj danas. Ali to je ono što nam pokazuje iskustvo zadnjih 150 godina. Polako su se švercale ideje u mainstream. Sa ljevice, radikalne ljevice, ali neke i sa desnice, naravno. I onda su postale dijelom onoga što se smatra pristojnim temama za razgovor. To se je dogodilo. A kad govorimo o situaciji u kapitalizmu, ne samo u Grčkoj i u Španjolskoj, nego u Hrvatskoj, slažete li se sa ocjenom gospodina Bartulice da živimo u jednom klijentelističkom sustavu? Da. Samo, to je opet pitanje koji su najbolji. Ko određuje pravila igre? Ja sam najbolji, imam strica u ministarstvu. To je ovo pravilo igre. On će biti najbolji jer bolje proizvodi ako moj stric više nema utjecaja. Dakle, to je pitanje kako se određuju pravila igre. Kod nas su bila ta rođačka pravila igre i još uvijek su rođačka pravila igre. Je li smanjenje države za koje se konzervativci zalažu? Sigurno je smanjenje države nešto jako važno, ali se mora dogovoriti gdje se država smanjuje, a gdje ne. Država se smanjuje tamo gdje ne treba, a povećamo tamo gdje također ne treba. Dakle, obrnuto se radi. Naprimjer, intervencija države u školstvu i zdravstvu se smanjuje, što je po mom sudu nedopustivo i to je socijalna država pokazala, a istovremeno policija je danas gotovo 8 puta veća nego u vrijeme socijalizma koji je bio, da tako kažem, nenarodni režim. To je isto čudno. Gdje biste vi štedjeli? Gledajte, samo bi se osvrnuo, ne znam za ovaj slučaj gdje je svećenik blagoslovio ubojstvo radnika. To mi je nepoznato, ne znam. U Čikagu, kad je počeo na 1. maja. Dobro, to je nešto što ne može se uskladiti sa katoličkom naukom u svakom slučaju. Govorio je na sprovodu policajca koji je ubijen u prvom štrajku 1. maja u Čikagu i onda je govorio o ljudima koji su đavolja, djeca koji su se pobunili protiv pravednog poretka. O radnicima koji su štrajkali. Ovako, rekao bi što se tiče, samo da se nadovežem, štednja. Gledajte, moramo realno vidjeti što država može priuštiti. Recimo, kad gledamo izdatke u proračunu, imamo u startu, bez obzira o kojoj vladi se radi, jednu rupu u mirovinskom sustavu otprilike 15 milijardi kuna. Znači, to je jedna strukturalna rekao bi, jedan problem, nedostatak gdje preko noći nitko ne može to riješiti. Međutim, kod nas nasljeđe socijalističko je prisutno i mnogi ljudi jednostavno vjeruju da neke stvari su besplatne. Znači, besplatno školstvo, besplatno zdravstvo. Međutim, kad gledamo stavke u proračunu, vidimo da ta stavka nije 0 kuna, nego je puno veća. Čiji je to novac? Evo, to je naš novac. To je naš novac jer rekao bi da država kao takva ne bi smjela, u startu nema ništa. Ona uzima od poreza. Ja bi štedio ovako na javne službe. Postavlja se pitanje je li nužno da država ima vlasništvo 100% ili djelomično u 1400 poduzeća. Je li to dobro rješenje? Imamo slučaj da vlakovi uopće ne voze. Ne samo da ne kasne, nego ne voze. A to sve time država upravlja. Znači, moramo racionalno, iskreno gledati stvarnost i reći gdje se može javni interes zaštititi, gdje je nužno da država bude. Recimo, jedan primjer. Javni interes je da u policama u našim
dućanima su dobri proizvodi i po što jeftinijim cijenama. Nije nužno da država se bavi time. Znači, ona može osigurati javni interes, a ne da direktno se bavi tim djelatnostima. O tome treba govoriti. Idemo vidjeti kakve su reakcije naših gledatelja, nakon toga ćemo ponovno do Rijeke. Anđelka Biškup, nažalost, treba nam socijalna država jer su nas naši političari doveli do prosjačkog štapa, a mladi i pametnih su se odrekli zbog vlastitih interesa. Vlatko kaže, koja socijalna država kad dečko s Down sindrom nema nikakva prava ni invalidninu, a zna se tko ima i 25.000 kuna mjesečno. Idemo dalje. Zdenko Prelec, kada bi političari bili sposobniji, kad ne bi pljačkali ovu državu i kad bi radili posao za koji su izabrani, tada ne bi bilo potrebe za socijalnom državom, ali zbog ovakve politike i ponašanja političara imamo milijardere i narod koji je na socijalnoj pomoći u državi koje ništa ne funkcionira. Ova cijela država je socijalni slučaj. I Zoran Marin, tražili smo kapitalizam, dobili smo ga, nema nazad. To je otprilike ono što ste vi rekli. Sestro Tereza, što kažete na ovu tezu da se zapravo treba pomiriti s time koliko novca ima i toliko novca treba raspodijeliti u socijalne beneficije i naprosto živjeti s time? Aquí he oído hablar de clientelismo. Dakle, čula sam da se ovdje govori o klijentelizmu i o tim mjerama štednje, zato što nema dovoljno novaca da platimo sve te mjere koje se trebaju provesti. Moram vam nešto reći. U Europi imamo Švedsku. To je zemlja gdje jedna od 4 osobe radi u javnim službama. Prosjek u Europi je 1 od svakih 10 osoba, u Španjolskoj 1 od 15. Dakle, španjolska kriza nije zbog toga zato što država ima previše zaposlenih u javnim službama. To je potpuno suprotno od onoga što su nam rekli. Zašto? Zato što 2008. godine, kada je počela kriza, zato što je privatni dug prešao u ruke javne. Dakle, imali smo 19% javnog duga i 81% privatnog duga. I tada smo tražili Europsku središnju banku da plati taj dug banaka. Ali, znači, kada smo zatražili da banka središnja spasi banke u Španjolskoj, oni su prešli kroz posredničke tvrtke i na taj način su spasili bankarstvo u Španjolskoj. Ali na taj način oni su imali kamate od 1%. Kada su te posredničke tvrtke dale taj novac španjolskoj vladi, oni su nametnuli kamatu od 6%. I upravo zato se dogodila ta kriza. Dakle, mi smo ovdje na neki način ugrozili onaj mogući gospodarski razvoj španjolske države i odgodili smo ga i za jako puno desetljeća. Također su u SAD-u spašavali banke. Kada su banke počinjale dobivati korist od toga, oni su trebali vratiti novac državi. Ali pitam vas ja, znači u Europi sve one države koje su spasile svoje banke putem Europske središnje banke, pitam vas ja kada će te nacionalne banke vratiti novac svojim nacionalnim državama. Idemo odmah postaviti to pitanje u Zagrebu. Trebaju li banke koje su spašene našim novcem sada vratiti taj novac? Prvo postavlja se pitanje zašto bi uopće porezni obveznici izvlačili banke iz neke teške situacije. Načelno, zašto? Znači, u Americi jedna banka, Lehman Brothers, pustili su da propadne, međutim, drugi kad su došli na redu, vodilo se logikom too big to fail, znači nisu smjele propasti. Ali sada kad su ozdravile? Kad su ozdravile... Prevelike da propadnu? Naravno. Međutim, kažem, rekao bi ovako, da današnje tržište pokazuje velike mane i sigurno ima ekscesa i velikih poremećaja. Međutim, dovesti u pitanje sad vlasništvo ili vlasništvo, samo vraćanje dugova. Dobro, vraćanje dugova kao i svi mi koji smo posudili novac, trebamo ga vraćati, ne tako zašto bi banke bile izuzete iz toga. Nije vam to znači nevjerojatna ideja da se vrati novac
državi u kojoj je uložen u sanaciju nakon što je banka ojačala? Problem je što u Americi država je postala dioničar u nekim firmama, znači ona sad upravlja i to je nezamislivo bilo dugo u američkoj kulturi, ali danas država recimo je jedan veliki dioničar u autokompaniji General Motors, znači ne radi se o vraćanju novaca, nego država je počela upravljati tim Kad govorimo o kompanijama. kompanijama, što vi kažete na ovu ideju o naplati novca bankarskom sustavu uloženom u njegovu sanaciju? Ja mislim da ovaj model etatizacije koji se zapravo događa u Americi, usporeno se događa, je nešto protiv čega se kapitalizam borio kad je riječ o socijalizmu. To je paradoks. Dakle, sad se ponavljaju Lenjinove ideje iz 20. godina. U drugom, naravno, kontekstu, ali to je sad kao vic više. Ono što je problem, treba vraćati ne samo pozajmljeni novac, nego i kamate. Oni koji traže kamate moraju davati kamate kad su uzeli kredit. To je sasvim jasno. Inače imamo kazino kapitalizam. Gubici su javni, a dobici su privatni. To je nešto što ne može ići. To je problem svih ovih banaka koji su posrnuli, ali država je morala intervenirati zato što kad banka bude u rasulu, dakle kad banka prestane funkcionirati, svi koji imaju kod nje kredite moraju odmah dati čitav kredit natrag. Još veća šteta u slučaju. To je još veća šteta i za siromašne ljude. Pri samom smo kraju emisije, odlazimo ponovno u Rijeku. Još jedno pitanje, sestra Tereza, gdje je u čitavoj ovoj priči crkva danas? I kako crkva gleda na vaše stavove koji mi se čine ipak poprilično različiti od onoga što doživljavamo mainstreamom? Katolička crkva ima takozvanu socijalnu doktrinu koja je započela sa papom Leonom XIII i koja kaže da privatno vlasništvo nije apsolutno pravo. To je suprotno kapitalističkom sustavu. Dakle, kapitalistički sustav se temelji na apsolutnom karakteru privatnog vlasništva. Dakle, upravo zato 1% može prikupiti više bogatstva od 99%. Oni to ne trebaju za svoje vitalne potrebe, a to će izazvati siromaštvo u ostatku svijeta. Socijalna doktrina crkve je proturječna kapitalizmu, a trenutni papa Franjo je prije 2 godine to rekao, ja sam tad držala satove u Njemačkoj i oni su rekli da kapitalizam, on je rekao da kapitalizam ubija. I neki su pokušavali to objasniti na sljedeći način, ma ne, to su samo neki kapitalisti, neki se ne ponašaju kako treba, ali baš je izjava pape Franje bila kapitalizam ubija. I tada je bila rasprava, te je Süddeutsche Zeitung objavio članak pod nazivom Papa griješi. I tada su zapravo mnoga pisma kritizirali to izdanje, jer svima je bilo jasno da to jest tako. Ja mislim da u crkvi imamo takvu tradiciju da postoji ta socijalna hipoteka privatnog vlasništva. Ako gledamo gospodarske i ekonomske procese i one osnovne, znači crkvene vrijednosti, mi ćemo stvoriti sustav koji je alternativa kapitalizmu. Ubija li kapitalizam? Ovako, ubija. Pa u nekim slučajevima sigurno ima, kao što sam rekao, takvih posljedica. I rekao je li to prihvatljivo za katoličku crkvu, da ima ponekad takvih posljedica? Nije prihvatljivo, ali katolička crkva ima svoju doktrinu. Sestra je spomenula Lava XIII. Koji je u toj enciklici Rerum Novarum osudio i socijalizam već krajem 19. stoljeća. Dobro, socijalizam smo svi ostavili iza sebe. Socijalizam sigurno ubija, komunizam još više. Znači, u odnosu na kapitalizam mislim da je teško uopće o nekoj usporedbi govoriti. Smatrate li da je u sukobu socijalna doktrina crkve i kapitalizam? Čuli smo kako sestra to argumentira. Ovako, ja bi tu naveo drugu encikliku, malo noviju, Centesimus Annus, znači 100 godina nakon te, od svetog Ivana Pavla II. Sigurno ne radi se sada o otvorenoj podršci kapitalizmu, ali jako izričito u toj enciklici govori o važnosti poduzetništva, o ekonomskim slobodima, sve u granicama. Znači, to se treba regulirati, međutim ne ukinuti. Znači, crkva katolička nije u suprotnosti sa kapitalizmom, u onom njegovom bazičnom lovu na profit? Ne, gledajte, crkva će reći da nije smisao vođenje jedne kompanije profit. Znači, izdavač, smisao toga je izdavati dobre knjige, kvalitetne knjige. Ako to radi na profitabilan način, to je znak
To je znak da je poduzeće zdravo i dobro radi, ali ne profit kao vrhunski cilj, to ne. Jesu li kapitalizam i crkva u sukobu? Danas će svaki drugi seoski župnik citirati Froma ne znajući da je to From i govoriti imati ili biti. Prije 60 godina to je bila revolucionarna teza ljevice, danas to seoski župnici nedjeljom govore svojoj pasti jer je to prihvaćeno. Crkva će prihvatiti kritiku kapitalizma, samo njoj sve ide polagano, pa će to ići prepolagano za živote ljudi koji stradavaju. Dakle, treba će hitno nešto napraviti, ponavljam, koliko god to bilo utopistično i dalekosežno, politička globalizacija sa kontrolom kapitala. U jednoj riječi, smatrate li da se crkva kreće u smjeru doktora Bartulice ili u smjeru koji zagovara sestra Tereza? Ja sam uvijek za dame. Dobro, hvala vam svima, bilo je još jedno otvoreno. Hvala sestri Terezi koja je nakon predavanja u Rijeci našla vremena za sudjelovanje u našoj emisiji. Gospodo, hvala i vama. Dragi gledatelji, vama hvala na pozornosti. Bilo je još jedno otvoreno. Lijep pozdrav do sljedećeg susreta. Ne propustite točno ponoć još jedne vijesti na našem 4. programu. Laku noć.